Novo izdanje Zrcala tjedna radi osvrt na temu Dana Europe, susreta članova BH predsjedništva s njemačkom kancelarkom Angelom Merkel i poruka koje su ostale iza tih događaja. Također ćemo čuti komentare na raspisivanje izbora Središnjeg izbornog povjerenstva. Gosti su politolozi Dražen Barbarić i Ivan Kraljević. Zrcalo tjedna, petak od 20 sati.